Znate kako je tragično kad dođe Božić, a mi ništa ne shvaćamo šta se to događa. Jer na Božić Isus osobno dolazi na svaka vaša vrata. Isus dolazi do tvoga blagdanskog stola. Isus dolazi do tebe onda kad si na svetoj misi polnoćki ili zornici ili na misi u podne ili ne znam kada ujutro. Isus dolazi onda kad se s prijateljima, kad čestitaš. Isus dolazi kad pjevaš božićne pjesme i kaže, a smijem li ja ući k tebi? Jer Isus je jednom rodio za čitav svijet, ušao je kroz Betlehem u čitav svijet i ljudsku povijest. Ali lijepo kaže Augustin, on se može i 100 puta roditi u Betlehemu, ako se nije kod tebe rodio, ti nisi spašen. Prema tome, ono što je Božić, to je zapravo podsjećanje, to je zapravo zahtjev čovječe. Sad se kod tebe želi roditi Isus iz Nazareta. Sad kod tebe želi ući Isus i tebe osloboditi, tebe učiniti zdravim, tebe učiniti spašenim, tebi oprostiti grijeh. Pa kad ćemo to shvatiti?